Nakon Arteona, Volkswagen je pokazao i osvježeni Tiguan i pritom je povukao sličan potez. Umjesto da pričamo samo o novom izgledu izvana i unutra, te boljim opcijama opremanja, kako to najčešće bude slučaj, uz klasično izdanje najpopularnijeg europskog SUV-a te plug-in hibrid, odmah je otkriveni, moćni i vrlo atraktivni Tiguan R. S 320 konja i novim 4Motion pogonom s torque vectoringom, R je apsolutni vrhunac ponude. A premda o performansama još nema govora, to je primjetno i po njegovom agresivnom vanjskom izgledu sa četverostrukim Akrapović ispuhom i karakterističnoj plavoj boji. Kod ostalih izvedbi zatezanje bora bilo je diskretnije, pa se najvažnije promjene svode na standardna LED svjetla ili Matrix, novi branik s većim usisnicima i neke nove kromirane dodatke. U kabini je Tiguan zadržao prepoznatljivi kokpit, ali on sada obogaćen nekim novim detaljima poput slajdera umjesto fizičkih tipki za kontrolu klimatizacije. To je rješenje za neke funkcije, osim toga sada poželji dostupno i na upravljaču. Među sustavima za pomoć vozaču i ovdje se ističe Travel Assist, koji može samostalno usporavati i ubrzavati vozilo u rasponu od 0 do 210 km na sat. Osim spomenutog Era je hibrida koji bez štetnih ispuha može voziti brzinom do 130 km na sat, Tiguan ima i TDI ponudu s novom SCR Twin Dosing tehnologijom za smanjenje NOx emisija. I na kraju, kao i kod Arteona, Tiguan je službeno još uvijek studija korak do serijske proizvodnje, no u prodaji ga očekujemo na jesen.